što se tiče cijelog Europskog vijeća, dakle neformalni je summit, nema zaključaka, raspravljamo, pripremamo se i za listopad i mogući Brexit, pravi formalni summit u studenom. Dakle, to je što se tiče kalendara. Što se tiče našeg stava o politici nezakonitih migracija, on je vrlo jasan. Želimo sa svim mogućim mehanizmima koji su na raspolaganju i Uniji i članicama rješavati problem na izvorištu. Dakle, cjelovit pristup vanjske, sigurnosne, razvojne, trgovinske, humanitarne, kriznog upravljanja, bilo koje vrste politike koju Unija ima. I to je dugoročno jedini održivi put. To je broj 1. 2. Što čvršću prvu vanjsku granicu. Dakle, za nas, Levantan, istočno-mediteranski, zapadno-balkanski pravac, to znači 1. Poštovati dogovor s Turskom, 2. Ojačati granicu Grčka-Turska, Bugarska-Turska, naravno i ovu granicu Grčka-Makedonija, jer od tuda preko Srbije kreću ilegalne migracije prema Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Mi želimo dobro razmjene podataka sa našim susjednim zemljama, jačamo naše sposobnosti, 6.500 policajaca na hrvatskim granicama i na taj način dati doprinos. Što se tiče onih obaveza koje smo preuzeli i u pogledu premještaja i u pogledu preseljenja, mi kod njih apsolutno stojimo i tu nema nikakvih dilema. Uplaćujemo, kao što znate, sad ide, čini mi se, peta tranša za Tursku, ostaje još jedna, to je sve skupa 6 milijuna eura. 3 puta smo dali po 200.000 eura za Afriku, što je, s obzirom na zemlje naše veličine, ekonomske snage vrlo solidno, pogledajte komparativnu tablicu. I mislim da smo se pokazali vrlo ozbiljnim i konstruktivnim, kao i glede sekundarnih migracija unutar EU. Što se tiče EPP-a, sad ćemo vidjeti, sad je prvi susret nakon, čini mi se, 6. mjeseca. I oni u načelu i priprema za ovo, priprema za naš Helsinki, razgovor o špicim kandidatu, dosta tema. Pitanje vezano za Frontex. Mnoge države pokazuju nervozu glede tog prijedloga reforme Frontexa, jer nije zapravo jasno koje bi bile kompetencije Frontexa na teritorijima države članica. Da li Hrvatska ima tu nervozu? Čuli smo ministra Božinovića koji je nekoliko puta rekao da hrvatska policija može braniti naše granice. To je u principu često pitanje suverenosti, kako mi u tome dišemo. Što se tiče naše suradnje sa Frontexom, ona je odlična. Vi, pretpostavljam, znate da Frontexov zrakoplov iz Zadra nadzire cijeli prostor jugoistoka Europe. Što se tiče snaga Frontexa koje bi trebali ići na jugoistok Europe, mi mislimo da oni moraju ići na vanjsku granicu, pojačati one zemlje gdje je propusnost veća. Mi smo, što se tiče naših sposobnosti, tu vrlo jaki, snažni, kvalitetni, ne vidim da hrvatskoj policiji treba dodatna asistencija. Još jedno pitanje, samo premijeru, nije na dnevnom redu razgovor o Orbanu, ali će ga biti teško izbjeći, makar neformalno, danas na EPP-u. Danas neće biti sigurno to na dnevnom redu. Ako bude, ja ću vam kazati. Hvala vam.